Evrope na proputovanju u bilo kojoj zemlji lakše pozvali pomoć, sada već davne 1991. godine uveden je jedinstveni žurni broj 112. Upravo se današnji dan obilježava kao Evropski dan broja 112. U obilježavanje se uključio i područni ured za zaštitu i spašavanje Slavonski Brod. Hrvatska je dio ovog zajedničkog sustava od 2005. godine, a kako vrijeme odmiče, građani ga sve više prepoznaju i bilježi se stalno povećanje broja poziva. Iz godine u godinu povećava se broj namjenskih poziva, smanjuje se broj zlonamjernih, što ukazuje na to da građani sve više prepoznaju važnost ovog broja. Isto tako u odnosu na 2010. godinu, kada smo imali 90 tisuća poziva, povećanje je za 13%, što ukazuje da građani sve više zovu ovaj broj i prepoznaju ga kao važan broj za žurne službe. U sustavu zaštite i spašavanja uz najčešće pozivane službe poput hitne pomoći, vatrogasaca ili policije, Gorska služba spašavanja posebno je važan čimbenik. Svi pozivi prema njenim pripadnicima i angažman također idu preko broja 112, pa su se uslijed dobre suradnje također uključili u današnje obilježavanje. Obilježavanje koje ove godine u takvim vremenskim okolnostima u cijeloj Hrvatskoj daje ova služba vrlo tražen vid pomoći građanima. Pa da, ovih dana je gotovo čitava Hrvatska Gorska služba spašavanja angažirana, posebno dole kolege u Dalmaciji imaju problema sa snijegom, a evo koliko smo danas dobili informaciju našeg pročelnika, postoji opasnost zbog ovih ledostaja i angažiranja ovdje u području Slavonije upravo radi mogućnosti i poplava. I, znači, svagdje gdje je nepristupačno, Gorska služba se uključuje, znači, u pomoć stanovništvu. I dok su kolege u južnim krajevima Hrvatske zatrpani pozivima posljednjih dana, u Slavonsko-brodskom područnom uredu 112 hladnoća i snijeg nisu donijeli značajno povećanje poziva. Ne, nismo imali povećan broj poziva tijekom ovih snježnih padalina. Ceste su bile prohodne, koliko ste vidjeli, dobro su očišćene. Zimske službe su dobro odradile svoj posao. Pozivamo evo građane da čiste još snijeg ispred svojih kuća. A ukoliko zatrebaju bilo kakvu pomoć na broju 112 24 sata dnevno, ona im je na raspolaganju. Kako danas kada ova služba obilježava svoj europski dan, tako i preostalih 365 dana u godini. A na poseban način u obilježavanje europskog broja 112 uključili su se članovi udruge Braci i građanske inicijative za čist zrak. Niti temperatura značajno ispod ništice, niti snijeg koji je padao u kombinaciji s vjetrom, nije ih omeo da ovaj dan obilježe rekreativnim trčanjem do poloja i natrag. Trčali smo jedan lagani tempo do poloja i nazad i eto, svi smo došli živi i zdravi. Znači, akcija je uspjela u potpunosti. Gdje smo pokazali jednu dobru volju da smo napravili jednu tu humanitarnu trku koja se odazvalo preko 30 trkača. Iako je hladno dosta vrijeme, neki su nam trkači i otkazali. No i ovih 30-ak koji su se odazvali s obzirom na vremenske okolnosti bili su sasvim dovoljan broj za pomalo neuobičajen prizor. Trčati po snijegu i hladnoći nikome nije bio problem kada je dobar povod u pitanju. Trebamo se sjetiti tih ljudi koji su ponekad nevidljivi u našem svijetu, ali uvijek su tu nekakva ruka spasa i ovo na jedan način opomena je li za budućnost u njihovo ime, da uzajemno pomažemo jedni drugima i bilo nam je čast odazvati se tome pozivu i trčati, iako je bilo hladno vrijeme i snježno, ali evo, uspjeli smo, kao i što oni uvijek uspiju realizirati svako svoje spašavanje. Danas je bilo super. Na izgled kao da je hladno i da nećemo moći, ali nakon 2 km tijelo se jako zagrije i onda to uopće nije problem. Je li teže za noge s obzirom na pokrivač? Malo snijeg zapinja, ali to nije problem. Može se, super je. Građanska inicijativa za čist zrak je ovom je prigodom još jednom htjela ukazati na problem zagađenja zraka u Slavonskom Brodu. Stoga se rado uključila u obilježavanje Europskog dana broja 112, službe s kojom oko ovog problema dobro surađuje. Dali smo na znanje da građanska inicijativa i svi Brođani su svjesni toga da zrak onečišćen u Slavonskom Brodu, znamo i koji je uzročnik i ovak se borimo. Mislim, zajedničkom akcijom Brace 112 i mi. Svim sudionicima ove neobične utrke u kojoj nije bilo pobjednika podijeljene su zahvalnice, a nakon zimskog trčanja oklijepa se pronašla u vrućem čaju i kuhanom vinu.